Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja, svezak peti, dio drugi, 47. sedmu poglavlje. Noć, gadari i odlazak. Razvod braka. Divne zvijezde jedne vedre ožujske noći, svijetle na nebu istoka, tako velike i živahne, te se čini da se nebo spustilo poput baldahina nad terasom kuće koja je primila Isusa. To je vrlo visoka kuća i smještena na jednoj od najviših točaka grada, tako da se na sve strane otvara beskrajno obzorje pred i oko onoga koji gleda. I premda se zemlja gubi u tamnoj noći koju još ne razveseljuje mjesec, koji je u fazi smanjivanja, nebo sja tisućama i tisućama svojih svjetlila. To je u istinu zadovoljština nebeskom svodu koji pobjedonosno izlaže svoje zvijezdane lijehe, svoje galate i svoje planetske divove, svoje šume zviježđa nasuprot kratkotrajnom zemaljskom raslinstvu, koje, ako je istoljetno, ipak je od jednog sata u usporedbi sa ovima koje postoje od kako je stvoritelj sazdao svod. I gubeći se pogledom uprtim gore, šetajući pogledom po svjetlećim alejama gdje zvijezde zamjenjuju stabla, čovjeku se čini da zamječuje glasove pjesme tih šuma od sjaja. Tih ogromnih orgulja najveličanstvenije od svih katedrala, u kojima rado zamišljam da za mješine i registre služe vjetrovi zvijezdanih utrka, a za glasove zvijezde bačene u njihove putanje. Čini mi se da ih tim više zamjećujem što je noćna tišina gadare koja spava potpuna. Ne žubori ni jedan izvor, ne pjeva ni jedna ptica. Svijet spava, spavaju i stvorovi. Ljudi, manje nevini od ostalih stvorova, spavaju svoj san više ili manje miran u zamračenim kućama. Ali kroz vrata koja vode na donju terasu, jer postoji i gornja terasa iznad najviše sobe, izađe visoka sjena, jedva vidljiva zbog bijeline lica i ruku na tamnoj haljini. A slijedi je druga, niža sjena. Hode na prstima da ne bi probudili one koji možda spavaju u sobi ispod njih. Na prstima se i penju po malinim vanjskim stubama koje vode na posljednju terasu. Zatim se uhvate za ruku i tako pođu sjesti na klupu koja se pruža uzdož vrlo visokog prsobrana što okružuje terasu. Zbog toga što je klupica niska, a prsobran visok, sve iščezava njihovim očima. Pa kad bi mjesec na nebu bio jasniji i spustio se da osvijetli svijet, za njih bi to bilo ništa, jer grad je čitav skriven u tamnoj noći, a s njim još tamnije sjene obližnjih brda. Pokazuje im se samo nebo sa svojim proljetnim zvijezdima i veličanstvene zvijezde Oriona, Rigel i Betelgeuse. Aldebaran, Perzej, Andromeda i Kasiopeja i Plejade sjedinjene kao sestre, Safirna i Diamantna Venera i Mars boje blijedog rubina, Jupiter boje topaza, kraljevi su zvijezdanog naroda i trepere, trepere kao da pozdravljaju gospodina, ubrzavajući titranje svoje svjetlosti za svjetlost svijeta. Isus podigne glavu da ih gleda, i nasloni se na visoki zidić, a Ivan ga oponaša, gubeći se u gledanju prema gore, gdje je moguće ne mariti za svijet. Onda Isus kaže, a sada, kad smo se očistili na zvijezdama, molimo. Ustane na noge, a Ivan se povede za njim. Dugotrajna molitva, tiha, usredna, iz dna duše, ruku raširenih u obliku križa, lica uzdignuta, okrenuta k istoku gdje se pojavljuje prvo slabašno svjetlo mjeseca. Zatim, oče naš, izgovoren zajedno, polagano, ne jednom, nego triput. I uvijek sa sve usrednijom prošnjom koju glas jasno odaje. Prošnja koja rastavlja dušu od tijela i baca je na putove beskrajnoga, tako je žarka zatim muk. Sjednu gdje su bili prije, dok mjesec magičnim svjetlom sve više obasjava zemlju koja spava. Isus stavi ruku na Ivanova ramena i privuče ga k sebi govoreći. Reci mi dakle što smatraš da mi moraš reći? Koje su to stvari što ih je moj Ivan pomoću duhovnog svjetla opazio u mračnoj duši svoga druga? Učitelju, pokajao sam se što sam ti ono rekao. Učinit ću dva grijeha. Zašto? Jer ću te ražalostiti ako ti otkrijem i ono što ne znaš i jer... Učitelju, je li zlo kazati zlo što ga vidimo na nekome drugome? Jest, zar ne? I onda kako to mogu reći i tako povrijediti ljubav? Ivan je na mukama. Isus mu rasvjetljuje dušu. Slušaj Ivane, je li za tebe veći učitelj ili suučenik? Učitelj, gospodine, ti si veći. A što sam ja za tebe? Početak i svršetak, ti si sve. Vjeruješ li da ja, pošto sam sve, znam i sve što postoji? Da, gospodine, zbog toga je u meni veliki sukob, jer mislim da znaš i da trpiš jer se sjećam da si mi rekao jednog dana da si kad kad čovjek samo čovjek i zato da ti otac daje iskusiti što znači biti čovjek koji se mora ravnati razumom a mislim također da biti bog i samilosti prema tebi mogao sakriti ove ružne istine drži se ove misli Ivane i govori iskreno. Povjeriti onomu koji ti je sve to što znaš nije grijeh, jer sve se ne sablažnjava, niti mrmlja, niti će pogriješiti protiv ljubavi prema nesretniku, pa niti mišlju. Bio bi grijeh ako bi rekao što znaš onomu koji ne može biti sama ljubav, na primjer drugovima koji bi ogovarali, a i napadali krivca bez milosrđa, škodeći njemu i sebi samima. Jer moramo biti milosrdni. Uvijek to milosredniji što imamo pred sobom bolesniju siromašnu dušu, bolesnu od svih bolesti. Liječnik, samilostan bolničar ili pak majka malo se uznemiruju ako je bolest nekog bolesnika laka i malo se bore da ga izliječe. Ali ako je sin ili muž teško bolestan u opasnosti za život, ako je već gangrena i uzetost, kako se samo bore da ga izliječe? Svladavajući odvratnost i napore? Nije li tako? Tako je učitelju, kaže Ivan koji je zauzeo svoj uobičajeni položaj. Ruke ovijene učitelju oko vrata, a glave naslonjene na njegovo rame. Međutim, ne znaju svi biti milosrdni prema bolesnim dušama. Zato moramo biti razboriti dok otkrivamo njihova zla, da ih svijet ne bi izbjegavao i naškodio im prezirom. Bolesnik koji vidi da je ismjehivan, ozlovolji se i biva mu gore. Ali ako je njegovan pod vedrom nadom, može ozdraviti, jer vedrina onoga koji mu pomaže ulazi u njega i pomaže djelovanju lijeka. A ti znaš da sam ja milosrđe i da judu neću ponizivati. Govori dakle bez skrupula, nisi dušnik. Ti si sin koji s brigom punom ljubavi povjerava ocu. Zlo što si ga otkrio na bratu da bi ga otac liječio. Hajde. Ivan duboko uzdahne potom još jače spusti glavu, pustivši da klizne na Isusove grudi i kaže kako je mučno govoriti o smradnim stvarima. Gospodine, juda je nečist čovjek i napastuje me na nečistoću. Nije me briga što se ruga, ali me boli što dolazi k tebi prljav od svojih ljubavi. Od kako se vratio, više puta me je napastovao kad slučajno ostanemo sami, a on nastoji na sve načine naći razloga za to, govori samo o ženama. A meni je to odvratno, kao što bi mi bilo da sam uvaljen u smradne stvari koje bi nastojale da mi prodru u usta. A jesi li u dubini uznemiren od toga? Kako uznemiren? Moja duša drhti. Razum viće protiv tih napasti, ne želim se iskvariti a što radi tvoje tijelo grči se od gađenja samo to to učitelju i plačem tada jer mi se čini da juda ne bi mogao nanijeti veće uvrede onome tko se posvetio bogu reci mi hoće li to povrijediti moje posvećenje ne ne više no što bi šaka blata bačena na dijamantnu ploču. Ne urezuje se u ploču, ne može je probiti. Dovoljan je vrč čiste vode bačen na nju da je očisti. I ljepša je nego prije. Onda me očisti. Čisti je tvoja ljubav i tvoj anđel. Ništa ne ostaje na tebi. Čist oltar si na koji silazi Bog. A što drugo radi Juda? gospodine, on. Mah, gospodine. Ivanova se glava spusti još niže. Što? On. Nije istina da je ono njegov novac što ti ga daje za siromahe. To je novac siromaha što ga on krade za sebe, da bude pohvaljen za darežljivost koja nije istinita. Razjario si ga što si mu na povratku sa tabora uzeo sav novac, a meni je rekao Među nama ima potkazivača. Ja sam kazao. Potkazivača? Čega? Zar možda kradeš? Odgovorio mi je. Ne, ali ipak mislim na sutra pa držim dvije kese. Netko je to rekao učitelju i on mi je naložio da dadem sve. To je tako snažno naložio da sam bio kao obavezan to učiniti. Ali nije istina gospodine da to čini iz opreznosti. Tu čini zato da bi imao novca. Gotovo sa sigurnošću bih mogao svjedočiti da govorim istinu. Gotovo sa sigurnošću. Ta sumnja je svakako laki grijeh. Ne možeš ga optuživati kao lupeža ako nisi sasvim siguran. Ljudska dijela nekada loše izgledaju, ali su dobra. Istina je učitelju. Neću ga više optuživati, ni mišlju. Ali je ipak istina da ima dvije kese i da je ona za koju kaže da je njegova i koju ti daje također tvoja. I da to čini zato da bude pohvaljen. A ja toga ne bih činio. Osjećam da nije dobro to činiti. Imaš pravo. Što drugo moraš reći? Ivan podigne prestrašeno lice, otvori usta da govori, a onda ih zatvori i spusti se na koljena sakrivši lice u Isusovu haljinu, a on mu stavi ruku na kosu. Deder dakle, mogao si slabo vidjeti. Ja ću ti pomoći da vidiš dobro. Moraš mi reći i to što misliš o vjerovatnim uzrocima judinog rješenja. Gospodine, juda osjeća da je bez snage koju bi želio imati da može činiti čudesa. To znaš da je uvijek za tim težio. Sjećaš li se Endora? A međutim, on ih čini manje nego drugi. Od kako se pak vratio, ne uspjeva više ni u čemu. Pa se noću tuži na to i u snu. Kao da je zloduh. I učitelju. Učitelju moj. Hajde govori. Sve do kraja. I kune. I bavi se magijom. Ovo nije laž i nedvojbeno je. Ja sam ga vidio. Odabire me za druga jer tvrdo spavam. Bolje, jer sam tvrdo spavao. Sada ga priznajem, nadzirem. I moj je san manje dubok jer ga čujem, netom se makne. Možda sam činio zlo, ali pričinjao sam se da spavam, da bih vidio što radi. Dva puta sam ga vidio i čuo kako čini i ružne stvari. Ja se ne razumijem u magiju, ali to je ona. Sam? Ne i da, u tiberijadi sam ga slijedio. Otišao je u jednu kuću. Kasnije sam pitao tko ondje stanuje, neki koji prizivlju duhove s drugima. I kad je juda izašao, bilo je skoro jutro. Po izrečenim riječima razumio sam da se poznaju i mnogo ih je. I nisu svi stranci. Traži od zloduha snagu što mu je ti ne daješ. Radi toga ja žrtvujem svoju snagu ocu da je dade njemu, pa da on više ne bude grešnik. Morao bi mu dati svoju dušu. Ali to nećemo dopustiti, ni otac ni ja. Dugotrajan muk. Zatim Isus kaže umornim glasom. Idimo, Ivane, siđimo. Počivat ćemo čekajući zoru. Žalosniji si nego prije, gospodine. Zlo sam učinio što sam govorio. Ne, ja sam već znao. Ali barem je tebi lakše, a to je važno. Gospodine, moram li ga izbjegavati? Ne, ne boj se. Ivanima Sotona ne može naškoditi. Terorizira ih ali im ne može oduzeti milosti što im Bog trajno dijeli. Dođi, ujutro ću govoriti, a potom ćemo ići u pelo. Treba se žuriti jer je rijeka već nabujala zbog snijega koji se topi i zbog kiša od prošlih dana. Brzo će vodostaj biti visok, tim više što kolut oko mjeseca nagoviješta obilne kiše. Siđu i iščeznu u sobi ispod terase, jutro je. Ožujsko jutro. Stoga se vedrina i oblaci izmjenjuju na nebu. Ali oblaci nadvladaju vedrinu u nastojanju da osvoje nebo. Piri topao vjetrić u isprekidanom ritmu i čini zrak teškim jer ga prikiva nekom prašinom koja možda dolazi iz predijela visoravni. Ako se vjetar ne promijeni, kiša će sudi Petar izašavši iz kuće s ostalima. Posljednji izađe Isus koji se oprosti od domačice dok se domaćin pridruži njemu. Idu prema jednom trgu. Nakon nekoliko koraka zaustavi ih jedan rimski podoficir koji je zajedno s nešto vojnika. Jesi li ti Isus iz Nazareta? Jesam. Što radiš? Govorim mnoštvu gdje? Na trgu. Buntovne riječi? Ne, zapovjedi kreposti. Pazi, ne laži, Rimu je dosta lažnih bogova. Dođi i ti, vidjet ćeš da ne lažem. Čovjek koji je ugostio Isusa osjeća potrebu da se umiješa u razgovor. Ali otkada toliko pitanja jednom rabiju? prijavljen je kao buntovan čovjek. Buntovan? On? Ama ti se varaš, Marije, severu. Ovo je najkrotki čovjek na zemlji, ja ti to kažem. Podoficijer slegne ramenima i odgovori. Ti im bolje za njega, ali kao takav je prijavljen stotniku. Neka samo ide, upozoren je. I okrene se bez daljnjega i pođe s podređenima. Ali tko je to mogao učiniti, ja ne razumijem, kažu više njih. Isus odgovori, ne marite da razumijete, ne koristi, idimo dok ih je mnogo na trgu, zatim ćemo i odputovati odavle. Trg mora da je donekle trgovinski, nije tržnica, ali malo manje je, jer je okružen sa skladištima u kojima su spremišta svakovrsne robe i svijet ulazi u njih u velikom broju. Zato je mnogo svijeta na trgu. Netko pokaže na Isusa i brzo se nađe krug ljudi oko Nazarenca. Krug sastavljen od svih rodova i slojeva i naroda. Netko je tu iz poštovanja, netko iz radoznalosti. Isus dade znak da želi govoriti. Čujmo ga, kaže neki rimljanin koji izađe iz jednog skladišta. Nećemo li slušati kakvu jadikovku? Odgovori mu jedan sličan njemu. Ne misli tako, Konstante. Manje je dosadan od bilo kojeg od naših redovitih govornika. Mir onomu koji me sluša. Rečeno je u knjizi Ezdrinoj, u Ezdrinoj molitvi, a što da sada kažemo Bože naš nakon svega što se dogodilo. Jer ako smo zapustili tvoje zapovjedi koje si naredio po svojim slugama, stani, ti koji govoriš, predmet ćemo ti dati mi. viće šaka farizeja koji sebi krče put kroz narod. Gotovo odmah ponovno se pojavi naoružana pratnja i zaustavi se u najbližem uglu. Farizeji su sada nasuprot Isusa. Jesi li ti, Galilejac, Jesi li Isus iz Nazareta? Jesam. Hvala Bogu da smo te našli. Istinu govoreći, lica su im tako mrka i tako neljubazna, te ne pokazuju da su radosni zbog susreta. Najstariji govori. Mnogo dana te slijedimo i uvijek stignemo kad si ti već otputovao. Zašto me slijedite? Jer si učitelj, pa hoćemo biti poučeni u jednoj tamnoj točki zakona. Nema tamnih točaka u Božjem zakonu. A u njemu nema, ali, eh, eh, ali k zakonu su došli dodaci, kako ti kažeš. Eh, i stvorili nejasnoću. U najgorijem slučaju polu sjene. I dovoljno je obratiti razum k Bogu, da bismo i njih rastjerali. To ne znaju svi učiniti. Mi, na primjer, ostajemo u polu sjeni. Ti si rabi, što ne? Pomozi nam dakle. Što želite znati? Željeli smo znati je li čovjeku dopušteno otpustiti vlastitu ženu iz bilo kojeg razloga. To je stvar koja se često dogodi i svaki put stvori veliku buku tamo gdje se dogodi. Obraćaju se nama da bi doznali je li dopušteno a mi već prema slučaju odgovaramo, odobravajući u 90% slučajeva ono što se dogodilo. A 10% što ostane neodobreno spada na siromahe ili vaše neprijatelje. Kako to znaš? Jer se tako događa u svim ljudskim stvarima, a pridružujem toj kategoriji i treću vrstu, onu koja bi imala većeg prava na rastavu, kad bi ta bila dopuštena, jer je to vrsta pravih mučnih slučajeva, kao što je neizlječiva guba ili pak doživotna osuda ili bolesti koje se ne smiju imenovati. Zar dakle po tebi nije nikada dopušteno? Ni po meni, ni po svevišnjemu, niti po ikomu koji je ispravne duše. Zar niste čitali da je stvoritelj u početku dana stvorio čovjeka i ženu i stvorio ih je kao muško i žensko. A nije trebao to učiniti, jer da je htio, mogao je za kralja stvorenja koji je sazdan na njegovu sliku i priliku ustanoviti i drugčiji način rađanja i bio bi jednako dobar i jako bi bio različit od svakog drugog prirodnog načina. I reče, tako će zbog toga čovjek ostaviti oca i majku i sjediniti se sa ženom, i njih dvoje bit će samo jedno tijelo. Bog ih je dakle združio u jedno jedincato jedinstvo. Nisu dakle više dva, nego samo jedno tijelo. Ono što je Bog združio jer je vidio da je dobra stvar. Neka čovjek ne rastavlja, jer ako bi se tako dogodilo, bila bi stvar ne više dobra. Ali zašto je onda Mojsije rekao, ako je čovjek uzeo neku ženu k sebi, a ona nije našla milosti u njegovim očima zbog nečeg ružnog, napisat će otpusno pismo, predat će joj ga u ruku i otpremit će je iz svoje kuće. To je rekao zbog tvrdoće vašega srca, kako bi jednim naređenjem izbjegao previše teške nerede. Zbog toga vam je dopustio otpustiti žene. Ali od početka nije bilo tako, jer žena je više od živine koja je podvrgnuta ovom ili onome mužjaku prema volji gospodara ili prema slobodnim prirodnim okolnostima tijelo bez duše koje se pari radi rasplođivanja. Vaše žene imaju dušu kao što je vi imate i nije pravedno da je vi gazite, ne osjećajući samilosti prema njoj. Jer ako je u osudi rečeno, bit ćeš podložna vlasti muža i on će vladati nad tobom, to se mora događati po pravednosti, a ne sa samovoljom koja povrijeđuje prava duše, koja je slobodna i dostojna poštovanja. Odpuštajući, kako vam nije dopušteno, vrijeđate dušu svoje družice, blizanačko tijelo koje se sjedinilo s vašim tijelom. Vrijeđate sve ono što je žena s kojom ste se združili, zahtijevajući da bude čestita, dok vi, vjerolomci, idete k njoj nepošteni, smanjene sposobnosti, toliko puta pokvareni i nastavljate biti takvima, hvatajući svaku priliku kako biste je mogli udariti i dati više prostora nezasitnoj pohoti koja je u vama. Vi koji u prostituciju bacate vlastite žene, ni s kojega razloga ne možete se rastaviti od žene koja je združena s vama po zakonu i blagoslovu. Samo u slučaju da vas milost takne te shvatite da žena nije neki posjed nego duša i da stoga ima prava jednaka vašima, da bude priznata dijelom čovjeka a ne predmetom njegova uživanja i samo u slučaju da je vaše srce tako tvrdo te je ne zna uzdići na dostojanstvo supruge pošto ste je uživali kao prostitutku samo u slučaju da biste uklonili tu sablazan sablazan dvoje njih koji žive zajedno bez božjeg blagoslova nad svojom vezom možete je otpustiti jer onda vaša veza nije združenje, nego blud. I često bez časti djece, jer su protuprirodno uklonjena ili udaljena kao sramota. Ni u kojem drugom slučaju, ni u kojem drugom, jer ako imate nezakonitu djecu od svoje priležnice, dužni ste dokrajičiti sablazan tako da je oženite ako ste slobodni. Ne osvrćem se na slučaj izvršenoga preljuba na štetu žene koja ne zna za nj. Za njega je sveto kamenje za kamenovanje i plamen šeula. Ali za onoga tko otpusti vlastitu zakonitu ženu zato što je nje sit i uzme drugu, nema do jedne presude. Taj je preljubnik. Preljubnik je i onaj koji uzme otpuštenu jer ako si je čovjek i prisvojio pravo rastaviti ono što je Bog združio, bračna zajednica traje i dalje u Božjim očima, a onaj koji se oženi s drugom ženom, a nije udovac, proklet je. Proklet je i onaj koji ponovno uzme ženu koja je prije bila njegova, koji pošto ju je otpustio, i prepustio je strahu za život zbog čega je ona pristala na drugu udaju radi svoga kruha. Ponovno je uzme ako ostane udovicom iza drugog muža. Jer premda je udovica, ona je vašom krivnjom bila i preljubnica. I udvostručili biste tako njezin preljub. Jeste li razumjeli o farize i koji me iskušavate? Oni odlaze zasramljeni, ne dajući odgovora. Strog je taj čovjek, ali da je u Rimu, vidio bi da blato kipi još smradnije, kaže jedan rimljanin. Gunđaju potiho i neki izgadare. Teška je stvar biti muškarac ako moraš biti tako čist. A neko je i glasnije. Ako je položaj čovjeka u vezi sa ženom takav, bolje je živjeti neoženjen a to uvjerenje ponavljaju i apostoli izlazeći iz grada cestom kojom su došli ostavivši gadarce. To kaže Juda podrugljivo. To kaže Jakov Zebedev s poštovanjem i promišljanjem, a Isus odgovori jednomu i drugomu. Ne shvaćaju toga svi, niti to dobro shvaćaju. Doista nekoji daju prednost celibatu da bi slobodnije udovoljavali porocima, drugi zato da izbjegnu mogućnost griješenja ako ne bi bili dobri muževi. A samo nekoji kojima je dano shvaćaju kako je lijepo biti bez senzualnosti pa i poštene gladi za ženom. I to su najsvetiji, najslobodniji i najanđelski ljudi na zemlji govorim o onima koji sebe učine eunusima radi kraljevstva Božjega. Među ljudima ih ima koji se takvi rađaju, ima i drugih koje su ljudi takvima učinili. Kod prvih se radi o nakaznostima koje moraju pobuđivati sažaljenje, kod drugih o zlouporabama koje treba suzbiti. Ali ima napokon i treća vrsta, vrsta dragovoljnih eunuha koji znadu prihvatiti Boži poziv, ne praveći nasilja nad sobom, pa stoga s dvostrukom zaslugom. Te žive poput anđela kako bi zapušteni oltar zemlje još imao cvijeća i kada za gospodina. Oni uskraćuju zadovoljavanje nižem dijelu kako bi jačali viši dio. Da cvjeta u nebu na gredicama koje su bliže kraljevskom prijestolju. I uistinu vam kažem da nisu osakačeni ni prikraćeni, nego da su bića obdarena onim što manjka većini ljudi nisu stoga predmet za ludo preziranje, nego naprotiv za veliko poštovanje. Neka to shvati tko mora i neka poštuje ako može. Oni među apostolima koji su oženjeni, šapuću među sobom. Što vam je? upita Isus. A mi? Mi to nismo znali. I oženili smo se. A bilo bi nam drago biti kako ti kažeš, reče Bartolomej u ime svih. Nije vam zabranjeno tako postupati od sada u naprijed. Živite uzdržljivo, gledajući u supruzi sestru, pa ćete imati veliku zaslugu u očima Božim. Ali požurite da budemo upeli prije kiše.